protest opomene, a povodom ovog planiranog kamenu Macedonija. Znači, hvala vam što ste ostavili svoje svakodnevne poslove i odazvali se ovdje u našem pozivu. Ja ću vam ovdje sad pročitati naše zahtjeve koje upućujemo, znači, nadležnim organima i kantona i ministru unutrašnjih poslova kantona Srednjobosanskog i federalnom ministarstvu okoliša i turizma i općini Busovače. Prvi zahtjev jeste, znači, odmah obustaviti sve aktivnosti na ovom projektu kao i izdavanje bilo kakvih odobrenja do rješenja upravnog spora koji se vodi kod kantonalnog suda Sarajevo, a po tužbi općine Busovača kao i mjesne zajednice kao oni. Od federalnog ministarstva za okoliš i turizam tražimo da preispita i poništi izdatu okolišnu dozvolu jer se ista zasniva na lažnoj suglasnosti mještana čime je ova institucija obmanuta. Od istražnih organa MUP-a zahtijevamo da provedu istragu tko je i u čije ime sačinio lažnu peticiju koja sadrži imena ljudi koji ne žive na ovim prostorima ili su već odavno umrli, a time je obmanuta državna institucija Federalno ministarstvo okoliša i turizma Federacije Bosne i Hercegovine. Zahtijevamo da odgovorne službe općine Busovača kod Ustavnog suda Bosne i Hercegovine traže zaštitu odluke o stavljanju van snage amandmana na dopunu prostornog plana kojim se lokalitet Medvice Tulija određuje u svrhu građevinskog zemljišta, a ista je donesena 19.4.2012. godine, čime ovaj lokalitet ne može biti predmet eksploatacije. Od inspekcijskih organa općine Busovača zahtijevamo zaštitu lokalnog puta prema lončarima u smislu tereta i teške mehanizacije jer smo isti izgradili vlastitim sredstvima. Ukoliko nadležne institucije, vlasti i službe općine Busovača ne zaštite interese ove mjesne zajednice, spremni smo samoorganizovati se i vlastitim tijelima zaštititi ove prostore. Znači, ovo je jedan svojevrsni skup opomene. Ukoliko se, znači, ovi naši zahtjevi ne ispune, mi ćemo krenuti sa rigoriznim mjerama. Hvala vam. Evo, sad će nastaviti moj kolega Filip. Organizacionog odbora ovog prosvjeda, kao ime svih mještana podružnice Lončari, želim da vas pozdravim i ujedno zahvalim na vašem dolasku i vašoj potpori u rješavanju nametnutih problema vezanih za takozvani kamenolom Sutulija. Ovom prigodom nećemo ići pojedinosti kako i vama ne bi oduzimali dragocjeno vrijeme, ali dužnost naša je da vas upoznamo sa glavnim problemima koje donosi ovaj projekat. Naime, u 8. mjesecu 2011. godine mještani ove mjesne zajednice dobili su poziv da učestvuju u javnoj raspravi o predloženoj studiji i planovima za budući kamenolom, te po istoj smo dali naše primjedbe kako slijedi. Izrada studije i planiranje eksploatacije na određenom lokalitetu moguće je samo ako je to područje regulirano prostornim planom, što u ovom slučaju nije definirano, nego je amandmanom na prostorni plan općine Busovača ostavljena mogućnost planiranja eksploatacije i to samo uz suglasnost mještana. Kako je ovaj amandman donesen na nezakonit način na inicijativu ove mjesne zajednice, općinsko vijeće svojom odlukom od 19.4.2012. godine isti stavlja van snage, a ovo područje definira kao građevinsko zemljište. Jedna od osnovnih primjedbi mještana bila je da se nigdje u svijetu kamenolom i otvorena separacija ne gradi u sred naselja, što je kroz studiju vješto izmanipulirano prostornim razmještajem naselja i lažnim udaljenostima pojedinih objekata. Mi smo sada ovdje svjedoci da se kamenolom ipak planira uz neposrednu blizinu porodičnih i stambenih objekata, što bi prouzrokovalo sljedeće. Direktan utjecaj mineralne prašine na zdravlje stanovništva. Štetan utjecaj na stočarstvo i poljoprivredu, voćarstvo i uzgoj jagodičnog voća, što je na ovom području punog zamaha. Uništenje okolnih zelenih površina i raslinja, a samim time i divljači, ptica i drugih elemenata koji grade prirodnu ravnotežu. Potpunu devastaciju potoka Sutulija koji se ulijeva u rijeku Lašu, a koji je poznat kao mjestilište autohtone potočne pastrve i koji će ujedno zagaditi rijeku Lašu. Izvjesno je da ovakva proizvodnja stvara buku emisiju plinova od pogonskih agregata, što također dodatno ugrožava zdravlje mještana. Posebna opasnost za mještane predstavlja potresanje tla prilikom miniranja, imajući u vidu da je selo Lončar kompletno izgrađeno na klizištu, što je vidljivo na samom terenu. Na lokalnom putu za Lončare planiran je režim prometa sa prekidima. Stanovništvo se nudi alternativni put preko Potiša, 2 km od Glaska, što je nedopustivo.
Sama studija nije ponudila bilo kakve financijske efekte, odnosno što ovaj projekat donosi ovoj lokalnoj zajednici i kao takva je potpuno neprihvatljiva. Sve navedene primjedbe su usvojene na sastanku podružnice Lončari kada je donesena odluka da se sačini peticija i prikupe potpisi mještana sa ciljem da se ovom projektu ospori suglasnost. Peticiju je potpisalo 287 mještana i ona je priložena uz naš dopis o procjeni studije Federalnom ministarstvu za okoliš 3.10.2011. godine, ali na našu žalost nijedna od naših primjedbi nije uvažena. U samoj izdatoj okolišnoj dozvoli pomenuta je peticija od 54 potpisnika koja nisu imena osoba koji već odavno nisu živi ili ne žive na ovim prostorima. Iz ovog razloga mjesna zajednica Kaonik, podružnica Lončari, tužila je Federalno ministarstvo okoliša, ali je prošlo više od godinu dana, a ovaj predmet nije uzet u razrješavanje. U međuvremenu, kao što i sami vidite s gornje strane, krenulo se u devastaciju ovog područja, a da bi isti zaštitili, organizirali smo današnji prosvjed kako bi širu javnost upoznali sa ovim kriminalnim radnjama. Ukoliko ovaj slučaj ne riješi aktualna vlast, bit ćemo primorani posegnuti radikalnim mjerama kako bi zaštitili ove prostore, nadajući se i podržiti se i u vas. Još jednom najtoplije zahvaljujem. A sada bi zamolio načelnika općine gospodina Asma Mekića da nam se obrati. Uvaženi sugrađani, dame i gospodo, predstavnici medija, dragi gosti iz državnih federalnih institucija koji ste došli ovdje, ja vas sve skupa pozdravljam. Ja ću nastojati što je moguće jednostavnije i praktičnije govoriti o ovom problemu. Vi ste postavili neke zahtjeve organima vlasti na raznim nivoima. Kad je u pitanju općina Busovača, zato nema potrebe. Općina Busovača ste ili i općina Busovača je s vama. Kako god vi razmišljate ko lokalna zajednica, mi podržavamo vaše stavove. Prema tome, nije u pitanju da ćemo mi biti s vama 99%, nego 100%. I to je tako. Prema tome, ova gospoda koja je prethodno govorila, znaju i nastupamo uvijek skupa, da tako kažem, i ja nemam ništa novo reći. Međutim, moja poruka je prilike sljedeća. Nema potrebe da idemo dalje u avanturu, da se izlažemo troškovima, da se izlažu troškovima. Dok se prethodno ne dogovore s vama, to jest s nama, jer će im sve biti džaba. Zbog čega? Vidite, mi imamo slučajeva, pred nama je naša susjedna općina Fojnica, gdje tamo treba da se gradi jedna hidrocentrala. I tamo su ljudi dobili građevinsku dozvolu. Građevinska dozvola je puno važna. I nema nikakvih problema, ljudi mogu početi raditi, ali mještani nisu zadovoljni i budite sigurni da se tamo ništa neće desiti dok se ne dogovore s mještanima. Nemojte se dalje izlagati troškovima dok se ovdje ne dogovorite s mještanima. Ako se uspijete dogovoriti, idimo dalje. Ako se ne uspijete dogovoriti, nemojte da kasnije tražite da vam neko nadoknađuje troškove koje vam niko neće nadoknaditi. Ja bih lično volio. Lično bih volio da bude kamenolom. Lično bih volio da bude asfaltna baza. Lično bih volio puno toga da se dešava ovdje. To je razvoj privrede, to je razvoj nas i tako dalje. Ali sve ima svoju cijenu. I sve ima minimum ispod koga se ne može ići. A minimum ste vi. Vi to bolje znate. Ovdje da su ljudi iz mog sela, iz Kačuna. Oni bi recimo rekli nema nikakvih problema, nek se to radi, jer ovo njima ne smeta. Prema tome, može neko donositi na nekom drugom nivou neke odluke, ali bez vaše odluke ne može se ići dalje u gradnju. Ja ovim putem pozivam sve one koji odlučuju o tome da obustave sve dalje radove, znači pridruživam se vašim zahtjevima dok se ne riješi problem pod navodnim znacima s vama. Živ, vidu, hvala. Tako je. Zamolio bi i zastupnicu u parlamentu, gospođu, da nam se obrati. Hvala vam lijepa. Ja sam Slavica Josković, zastupnica u federalnom parlamentu. Ja sam vaša Busovka iz Rovne, živim samo preko ceste ovdje na Žumama. Čim sam dobila poziv da dođem,
Evo, mi smo ovdje prihvatili i gospodin Rudo Vidović, zamjenik ministra prometa i komunikacija u državnom parlamentu. Ima nas još ovdje sa područja općine Vitez. Zahvaljujem se gospodinu načelniku. Mi smo dugo zajedno surađivali u kantonu, u županiji. Bili smo ministar i zamjenik u dva mandata. Jako smo dobro surađivali i želimo da odaslati poruku da ćemo i ovome ovdje, što se danas dešava, zajednički dogovarati, zajednički surađivati. To znači sve ono što vi postavite kao zahtjeve, mi ćemo vas podržati temeljem zakona i temeljem svega onoga što vi budete tražili. Zašto sam došla? Došla sam da vam dam potporu. Ja sam narodna zastupnica, svih ovdje. I ne trebam ništa puno govoriti, vi to znate. Nas dvoje jako dobro surađivamo i borimo se da ljudi ne odlaze sa prostora Busovači. I gledam ovo što ste napisali, ja to sve prihvaćam, ja ću se boriti protiv toga. Ne da vas raseljavamo, nego da se ljudi vraćaju, da vam obnavljamo kuće i sve ono, mi znamo u kakvim je problemu općina Busovače, prije svega ljudi koji žive ovdje. Kao zastupnica u federalnom parlamentu, sve ono što ja budem mogla, a već mogu danas razgovarati i sa ministricom, ali samo ću koordinirano s vama. Znači, ništa neću povlačiti poteze bez načelnika i bez vas. Koordinirano ćemo raditi i dogovarati kako smo radili na području općine Fojnica. Prije svega, ono što vi budete željeli, vi ste ovdje broj jedan. Niko više. Vi ovdje živite, vi ovdje radite, vi ovdje radite. Nažalost, u proteklom mraku svi smo mi doživjeli i tragedije i problemi. Nemojte da bude nekog novog rata u ovome smislu. Mi moramo ovdje živjeti, svi mi volimo, i Hrvati, i Bošnjaci, i Srbi, i ostali, i ovu Busovaču, i ovaj potok, i ovaj put, i tako dalje prema tom. Evo, i za medije koji se ovdje poručujem, kao vaša narodna zastupnica, zajedno sa načelnikom općine i ljudima koji su na državnoj razini i svim drugim, dajem vam punu potporu, mudre glave i pametno, ono što dogovorimo trebamo realizirati, treba se stvoriti sigurnost putem naših ljudi u MUP-u koji su ovdje, ja i također pozdravljam, jer oni ipak štite našu sigurnost i u tom pravcu stojim na raspolaganju 24 sata zajedno, kažem, sa općinom Busovača. Hvala vam, evo, neka vas Bog čuva. Ja bih samo upitao da li ima iko iz federalnog ili kantonalnog ministarstva da nam se ovdje obrati. A poslana je pozivnica na vrijeme. Rodovnik se obrati. Znači, pored toga što smo i uputili poziv, nisu htjeli da se odazovu, prema tome, znači, zna se njihov stav. Poštovani skupe, evo ovim bi završili ovo današnje naše kupljanje i hvala vam još jednom na svemu. Jednu sliku, dvije, daću ti mail, molim. Hoćeš, jer mi je veoma važno. Ja, nema problema. Biće za dva sata već na internetu. Ja bih jedva čekao da to bude. Ovako, građani kažu, mi nismo zato, iz kojih razloga oni to znaju, mi smo pričali o njima, ja nikad ne mogu prihvatiti da budem protiv interesa građana. Prema tome, ja stojim uz ovaj ljudi, uz ovaj narod i tako dalje. Ali praktično, šta će se desiti? Mogu preduzimati neke radnje koje iziskuju određene materijalne troškove. Nikad neće ući u posjed, evo imat će ovaj problem. Prema tome, mi imamo slučaj u Fojnici gdje imaju građevinsku dozvolu za gradnju centrale i ne mogu da počnu s radova jer građani nisu za to.
dajte, dogovorite se s građanima, ako se dogovorite, ne idite dalje u avanturu, jer garantujem vam da nešto uspjeti ništa. I to je moja poruka svima. I pravo da vam kažem, malo sam iznenađen, zašto je iz federalnog kantonalnog ministarstva koji su dali, te papire nema nikog. Znate, trebali se obratiti ugovor, trebali se nešto reći. Prema tome, to je ukratko, općina Busovača su i ovi građani, ja sam i njihov načelnik i mi smo tu jedinstveni stavili. Hvala najljepša. Gospođo Josipović, rekli ste vrlo lijepu misao i ljudi vam vjeruju da ste oni broj jedan. I za vas i za sve zastupnike narodne trebali bi biti. Što ste im još obećali? Da, kao narodna zastupnica, poslom još i sa ovog prostora, došla sam označila i kao općine i suradnike iz razine državne razine, da kažemo ljudima, da im dajemo potporu. Ono što se oni dogovore, mi ćemo to podržati. Mislim da ovo nije dobar način, ljudi su jako nezadovoljni, unatoč svim problema koje imaju, a znamo kako je danas teško živjeti kad nema ni posla i veliki su problemi u svim obiteljima. Mi im dajemo punu potporu, pratit ćemo dalje aktivnosti i sa načelnikom i ja kao federalna zastupnica uključujem se aktivno kada je u pitanju federalno ministarstvo turizma i ekologije. Hvala najljepša. Hvala vam. Hoćemo mi, gospodine, očići do...